ove godine smo se još malo potrudili što se tiče ukrašavanja, tako da imamo i nekakvih novih elemenata. Advent je počeo paljenjem prve adventske svijeće 3. prosinca. Evo, kroz cijeli 12. mjesec imamo niz radionica, pričaonica za djecu, predstava, dva božićni i novogodišnji kviz Please, što je prošle godine bilo jako dobro popraćeno, pa smo evo godine ove uveli još i jedan. I naravno, bogat glazbeni i gastro program. Ove godine ovaj unutarnji dio imamo u maloj sali Doma kulture u zatvorenom prostoru. Iza nas je kuća Djeda Božićnjaka koja je otvorena kroz cijeli 12. mjesec. A vanjski dio programa, odnosno bendovi, će nam se održavati na Trgu Ivana Mažuranića od 14. prosinca. Advent ćemo otvoriti s bosutskim bečarima, tako da za početak malo tambura. Nakon toga drugi dan nam dolazi Klapa Campanel, zatim imamo i grupu Face, gdje evo drago mi je da mogu kazati da pjeva i naša sugrađanka Bruna, to je jedna grupa iz Zagreba. Nakon toga tu su i Grooversi, Techno Vikingsi, grupa Trend, zapravo jako, jako puno dobre glazbe, što ćemo završiti božićnim koncertom Damira Keđe. Ove godine, evo ponovno naša tradicionalna zdravica Novoj, znači mi dočekujemo novu godinu u podne. Evo već dugi niz godina vrlo uspješno, tako će biti i ove godine. Na dvije pozornice ćemo imati glazbu na Trgu Ivana Mažuranića i na Trgu Vinodolskog zakona. Bogata gastro ponuda od dva lovačka društva, kuhano vino Ružice Vinodola, naravno ponuda na adventskim kućicama i dječji program kao i svake godine, tako da i naši mališani uživaju u novoj godini. Htjela bih posebno zahvaliti ljudima koji su zaduženi da naš novi izgleda ovako bajkovito. To su prije svega Iva i Ivona koje su evo sve ovo jako lijepo osmislile. Uz njih i Filip i Dario i djelatnici komunalnog društva Ivanj. Osim toga i našim udrugama 51+, Ružici Vinodola, lovačkim društvima, a naravno svim stanovnicima Novo koji su evo ovo tako lijepo prihvatili i svima onima koji sudjeluju u programu i školi i vrtiću, dječjem vrtiću i knjižnici, muzeju, apsolutno svima evo puno hvala na podršci za ovaj projekt. Evo, iskoristit ću priliku da pozovem sve drage ljude na naš advent ove godine i na ovaj dio koji se održava kroz 12. mjesec i naravno na Trg Ivana Mažuranića od 14. prosinca i budite s nama i ove godine i na zdravici Novoj u podne.